Uvažene kolegice i kolege, jučer sam za vrijeme aktualnog prijepodneva otvorio na neki način ovu temu upravo u ovom Hrvatskom saboru i smatram da nikad nije previše govoriti o ovakvim temama i treba govoriti, treba iznositi sve argumente, ali prvenstveno argumente. Činjenica je da godišnjim planom upravljanja imovinom u vlasništvu Republike Hrvatske INA je svrstana među poduzeća koja su predviđena ili za daljnju prodaju ili za otkup onog dijela koji nije u vlasništvu Republike Hrvatske. Činjenica je isto tako da imamo dijametralno suprotne izjave ministra gospodarstva i predsjednika Vlade, odnosno premijera, od kojih jedan kaže mi ćemo otkupiti dionice, drugi kaže mi nemamo novaca i to su nebuloze. Činjenica je isto tako da znači kupovine nema. Vlasnik se uvijek, i to je njegovo legitimno pravo, rukovodi interesom dobiti. Ali jedan od vlasnika u 45%-tnom iznosu je i Republika Hrvatska. A ona osim interesa dobiti ima i još neke interese. Interes energetske neovisnosti i interes sačuvanja radnih mjesta. Ja moram nažalost konstatirati da oba dva ta interesa očito da hrvatska vlada nije shvatila ozbiljno i dosta lakonski se naši dužnosnici prema tome i odnose i daju izjave. S druge strane imamo mađarsku stranu čiji premijer kada god nastupa onako sa gardom, što bi jučer premijer naš rekao, u zaštiti njihovih nacionalnih interesa, u zaštiti njihovih poduzeća koje su u mađarskom vlasništvu. Ova trenutna situacija je takva da mi imamo štetne ugovore, ali za koje je vlada znala kada je dolazila na vlast. Imamo situaciju dviju arbitraža. Ali isto tako, za vrijeme tih arbitraža, dok traju arbitraže, nijedna od strana ne smije donositi, odnosno uprava ne smije donositi poslovne odluke koje loše utiču, odnosno koje štete poduzeću ili dovode u pitanje opstojnost tog poduzeća. Činjenica je da uprava MOL-a sigurno neće donest odluku o zatvaranju rafinerije nafte Sisak iz jednog banalnog razloga, što u tom slučaju moraju sanirati zemljište, što je enorman trošak. Ali oni to donose, takvu odluku donose na sasvim drugačiji način. I ono što je najgore od svega, 2009. godine naši političari su znali za to. 2009. godine javnost je počela pričati o tome. 2010. godine proizvodnja drastično pada, prerada nafte. 2013. godine imamo 6 mjeseci Sisačka rafinerija radi. 2014. godine radi svega 2 mjeseca. Zar to nisu dovoljni pokazatelji? Prije otprilike godinu dana, ovi koji su danas najglasniji po pitanju zaštite rafinerije nafte Sisak su sudjelovali u razgovorima i dogovorima kada je dogovoreno da prestane sa preradom rafinerija nafte Sisak i da se nađe neka alternativa da bi se zadovoljilo pro forme interesa. Ali to treba reći. Isto tako, naš uvaženi premijer je čuo neke nove stvari na sastanku sa predstavnicima radnike INA-e. Ima kućnog prijatelja, ima savjetnika vlade, ima predsjednika nadzornog odbora, sve u jednoj osobi. I on do sad to nije znao. To su njemu neki novi podaci, neke nove spoznaje. Ovo što je kolega govorio o franšizama benzinskih postaja, to je jedan pokušaj koji je uspio i sad ga normalno provode ga ovdje, ne rade ga kod sebe. On je to jedin. Tehnologija na bušotinama. Isto je. Ovdje se nešto radi što onda ako se pokaže uspješno onda znamo gdje ćemo to iskoristiti, a ako ne pa i onako ne propada njihovo, propada naš. Još jedna ispravak jednog detalja. Njima nisu potrebne benzinske postaje. Njima je potrebno samo tržište. Samo tržište i ništa drugo. I oni su to nažalost, zahvaljujući našoj gluposti, a to ne možemo njima zamjerati jer oni legitimno štite svoje interese,
Zahvaljujući našoj gluposti mi smo dovedeni u ovakvu poziciju. A sad vas pitam, ako danas sutra isto to napravimo, samo jednu rečenicu molim vas, ako danas sutra to napravimo sa autocestama, da li ćemo onda neka buduća vlada govoriti e to smo naslijedili od onih pa ne možemo ništa napraviti? Hvala vam lijepo. I vama, poštovani.